Zahvaljujem gradonačelniku. Vijećnik Milivoj Špika. Hvala lijepa na ovako iscrpnim informacijama, ali da ova stvar ne ide ponovo krivim putem i da sutra opet ne otvorimo novine i ne vidimo neko priopćenje tiskovno ili nešto slično, postoji jedan iz pitanja na koje ću moliti da vi kao saborski zastupnik ili kao predsjednik nadzornog odbora Brodotrogira date precizni odgovor. Čuli smo da je Brodotrogir sklopio poslove i da ima posla do, rekli ste, 2011. godine. Međutim, isto tako u kontekstu te priče znamo da je Hrvatska 2002. godine potpisala sporazum o pridruživanju i stabilizaciji i da je preuzela određene obveze, znači način ponašanja u poslovanju u brodograđevnoj industriji, pa samim time i Brodotrogira. U toj priči nema subvencija i nema pokrivanja gubitaka onako kako je to bilo do sada. Što znači i pitanje je konkretno. A što će se dogoditi ako za ove ugovore koji su potpisani ne bude garancija i ne bude nitko poklopio gubitke, odnosno ne bude nitko subvencionirao? Znači li to da će doći i do raskida sporazuma, odnosno prekida procesa proizvodnje? Jer znamo da je Hrvatska vlada potpisivanjem tog sporazuma SSP-u preuzela obvezu da će do proljeća 2006. godine uskladiti poslovanje u svojoj brodograđevnoj industriji sa poslovanjima svih drugih europskih brodogradilišta. U prijevodu, sva ona brodogradilišta koja se nisu uspjela restrukturirati do proljeća 2006. godine, odnosno još uvijek posluju po starom načinu, sa istim gubicima i sa istim načinom, bi po logici stvari trebala biti zatvorena odmah, jer nisu uspjela prilagoditi svoj proces proizvodnje. U kontekstu te priče, pitam opet predsjednika nadzornog odbora, koliko je poslovodstvo i djelatnici Brodotrogira upućeno u moguće rasplete oko Brodotrogira? Dakle, varijanta je A, da će Brodotrogir nastaviti proizvodnju kao što je bilo do sada, a rekli smo u ovoj priči potpisanog sporazuma da ne može i neće. B varijanta, ako neće, koje su onda mogućnosti i što se to Hrvatska država obvezala potpisujući ovaj sporazum, a posebno sad u kontekstu ove nove priče koja je plasirana i rečena i od članova Europske komisije, a to je da u tijeku procesa privatizacije nema i ne može se staviti u tender dva osnovna parametra, a to je da se potencijalnom investitoru ili jednostavnije kupcu ne može uvjetovati djelatnost i da se ne može uvjetovati socijalna komponenta. Ako sad pratimo ove dvije priče, onda je sasvim logičan ishod ovog svega da su vrlo male vjerojatnosti da će u dogledno vrijeme na prostoru sadašnjeg Brodotrogira i dalje biti ova djelatnost koja je sada. Može ovog trenutka bilo tko razmišljati emocijama ili bilo tko probati ušićariti političke poene, pa izaći vani i na vrh Čiovskog mosta ili se popet ovdje na vrh Zvonika i vikati kako netko hoće zadržati i dalje istu proizvodnju i na isti način, a s druge strane znamo da je država preuzela obvezu da neće. Dakle, nema toga. U svemu ovom, dolazi i ona obveza agencije koja temeljem pravila igre u Europskoj uniji ne može i ne smije dati garancije. I neće ih dati, jer ne smiju dati. Ako daju, onda će Hrvatska imati konsekvence koje će biti puno skuplje od 15.000 radnih mjesta koliko se na takav način političkim spletkama želi zadržati. A zna se, i kad se razmišlja ekonomskom logikom, da ono što ne funkcionira kako treba, treba mijenjati ili treba zamijeniti. Ovaj prostor ovdje je sad na ovoj granici zamijeniti. Ono što bi u kontekstu te priče bilo predsjedniku nadzornog odbora i saborskom zastupniku jeste kad će
on u toj funkciji, kad ćete dakle biti u poziciji da javnosti, pa i djelatnicima, dakle i građanima Trogira, date konkretne prijedloge potencijalnih investitora. Znamo da ih ima, sa nekima od njih je možda netko ovdje komunicirao. Netko ovdje ima podatke i o tim investitorima i o njihovim nakanama. Ne vidim razlog da se onog trenutka kad se budu podigle natječajna dokumentacija, a već se zna i u javnosti je obznanjen jedan investitor, ne vidim apsolutno nikakovi razlog da poslovodstvo Brodotrogira ili hrvatska vlada ili sam predsjednik nadzornog odbora ne organizira javno prezentiranje takovih projekata. Ne u onom kontekstu da će se sad neka druga politička opcija uhvatiti toga i reći aha, vi ste za zatvaranje škvera ili ha, vi ste za ovo ili za ono. Ne u tom smislu. Ja kao gradski vijećnik želim imati što je moguće više informacija o svim onima koji bi eventualno sutra nešto tamo planirali. Djelatnici Brodotrogira imaju pravo na takove informacije. Javnost grada Trogira, pa i Hrvatske, ima pravo na takove podatke. Ne prejudicirajući konačni ishod. Jer konačni ishod neće ovisiti o tome da li će ovdje lokalna politička organizacija tražiti ovo ili ono, neće. Jer onaj koji se bude javio na natječaj proći će sito i rašeto u Europskoj komisiji i Europska komisija će na koncu dati zeleno svjetlo da li je hrvatska vlada, odnosno onaj koji je natječaj raspisao, izabrao ili nije izabrao najboljeg ponuđača. Tako da se ne treba bojati da će sad netko lijevi doći ovdje i napraviti nešto šesto. Građani Trogira, dakle, vape za tim informacijama kojih ima i koje se tiče čak i egzistencije skoro pa 2000 ljudi Brodotrogira. Djelatnike Brodotrogira, a i mene kao vijećnika, zanima kakovi su planovi mogućeg investitora sa tim djelatnicima i da li će doći u tom procesu od početka do realizacije konačnog, pa što god to bilo, da li će biti prekida u nekim egzistencijalnim pravima djelatnika i da li će biti prekida u, nazovimo tako, proračunskim prihodima grada Trogira. U onoj priči da bi bilo drago lijepo čuti da na nekom X prostoru na kojem je sada Brodotrogir, sutra može biti nešto što će možda za djelatnike Brodotrogira biti još efikasnije u gospodarskom, socijalnom i inom smislu. A isto tako i da će biti efikasnije i korisnije Trogiru kao lokalnoj jedinici samouprave. Ne treba se plašiti iznijeti te podatke, jer poslije bitke svi ćemo biti generali. Ali bilo bi dobro da u ovom trenutku kad taj proces započinje, da se s tim izađe van. Eto, toliko.